kolegice i kolege. Nacionalno zdravstveno vijeće je užasno važna stvar i mislim da je prijedlog koji imamo pred nama, kad se gleda kurikulum tih naših kolegica i kolega, izvanredan. Neke od njih mogu reći da su mi prijatelji, neki su mi dobri poznanici, a neke uopće ne poznajem, ali sam se interesirao, neko ne poznajem i zbilja kurikulum je up to date i svatko od njih pojedinačno zaslužuje biti član Nacionalnog zdravstvenog vijeća. Pojedinačno, ali ne skupno. Kasnije ćemo malo nogometa. I zato ću ja glasati za. I ljudi nisu krivi što su predloženi. Kriv je način kako su predloženi. Ne možemo ljude koji su predloženi, koji su zaslužili da budu unutra, glasati protiv, barem ja neću, na način što je učinjeno. Svi su liječnici, Ćeliću. Ajmo je zvati ovo Nacionalno liječničko vijeće. Svi su liječnici, čak i mali Ivica, mali Ivek, Ivo, zna da postoje liječnici, sestre, farmaceuti i stomatolozi i laboratoriji. Svatko od vas je vadio krv, svatko od vas je išao u ljekarnu po lijekove, a njih nema. Svatko od vas je popravio zube. A mi koji smo bili malo educiraniji, kao Dulibić recimo, on je išao na prevenciju, a nije stavio stomatologa. I zato, gospodine državni tajniče, citiram vas uvodno, da, podzastupnički spol 4, ok, da, eksperti izvanredni, ali citiram vas, iz svih područja medicine, Dulibiću, sensu stricto, nema ih. Nema sestara, a bilo ih je. Nema farmaceuta, a bilo ih je. Nema stomatologa, a bilo ih je. Nema labosmena, a bilo ih je. Sensu stricto, vaš prijedlog je loš. To je kao Dalić, da Dalić stavi Petkovića, Livaju, Andreja Kramarića i sve napadače i čudi se zašto smo izgubili 5:2. Ovi su dečki zabili 2 gola, ali nema golmana. Ni stavio Livakovića. Pa šta ste napravili, ljudi božji? Nema medicinskih sestara. Ja kad sam bio predsjednik, hvala vam lijepa kolegice Marić, bila je glavna sestra tada zavoda, a danas vodeća KBC-a, napredovala je. Neću o imenima. Pretpostavimo da se ne prepoznao, stavio nacionalno vijeće, danas je šefica najvećeg KBC-a. I onda se čudite zašto su vam sestre nezadovoljne. Pa ih ne šljivite ih, ljudi božji. Nema ih, ne postoje. Ako je 16-17 tisuća liječnika, onda je 45 tisuća sestara, ne postoji. Dulibiću, svih područja medicina, nema svih dionika. Kad sam ja bio predsjednik znanstvenog vijeća, imali smo laboratorijsku medicinu, sjajnu profesoricu, vodeću profesoricu. Zašto, Ćeliću? Jer svi smo vadili krv. Bez krvi nema ništa, čak i vi psihijatri morate imati krv. Ima vas troje ovdje, vas gledaju. Barem sedimentaciju, koja je opsolentna, nota bene. Ali nije loše. A nema. Kako ćemo onda gledati tim mojim laborantima koji ne postoje u Nacionalnom zdravstvenom vijeću? Zašto ste ih izbacili vani? Vjerojatno imate razlog. Ja ga ne razumijem. Nisam dovoljno inteligentan. I onda se čudite zašto su laboratorijski ljudi iz laboratorija nezadovoljni. Zašto su sestre nezadovoljne? Jer ih ne šljivite. Ne postoje. Dakle, nakon sestara laboratorija, stomatolozi. Svi ste bili kod zubara. U zadnja 2 nacionalna vijeća bio je predstavnik zubara, stomatologa. Sad ih nema. Pa dajte mi recite jedan razlog. Ja znam da vi niste krivi, Dulibiću, ali samo jedan razlog zašto nema stomatologa. Hoćete da naša djeca imaju karijes? Hoćete da naša djeca opobolijevaju, da dobiju reumatsku groznicu? Ili vas naprosto nije zainteresiran, ne zanima vas to. Opet kažem, ništa osobno, jer vi niste predlagatelj. Ali zašto nema stomatologa? Bili su predzadnje, zadnje, sad ih nema. Pa to je, Ćeliću, unbelievable, disaster, katastrofa, Ćeliću. Nisi ti kriv, ali ti si sijeva eminencija. Svi ste bili u ljekarni, jel' tako? Svi ste bili u ljekarni. Zadnje nacionalno vijeće bio je farmaceut. Sad ga nema. Zašto? I onda se čudite zašto vas
zašto su medicinske sestre nezadovoljne, zašto su farmaceuti nezadovoljni, zašto je laboratorijska medicina nezadovoljna, zašto su stomatolozi nezadovoljni, jer ih ne šljivite. Nema ih, za vas oni ne postoje. Ne postoje. Stavili ste sjajne ljude, ja ću glasati zbog tih ljudi. Ali selektor koji je to birao, katastrofa. Ajmo sad malo, kad smo riješili dionike, malo zemljopis. Zadnja 2 nacionalna vijeća, Zagreb da, Split da, Osijek da, Rijeka da. Sad boga mi nema ni Rijeke ni Osijeka. Zašto, Dulibiću? Možda je to problem u Anušiću, možda je to vaš unutar HDZ-ski problem, možda je problem u Butkoviću, koji nisu miljenici aktualne nomenklature navodno. Ali nemojte vaše unutarstranačke probleme prebacivati na Nacionalno zdravstveno vijeće, koje bi bilo dobro, ja se slažem i sa kolegicom Kekin i s tobom Ćeliću, da daje izvješće, ne samo to, ako smijem dati još jedan prijedlog, da se bira javnim natječajem, kao što se bira Nacionalno znanstveno vijeće. Javnim natječajem, da se zna ko je koga predložio i da taj koji je predložio za to odgovara. Znači izvješće i javni natječaj, a ne ovako. Zaboravili ste na Osijek. U Osijeku se gradi bolnica 21. stoljeća, najbolja hrvatska bolnica, zaboravili ste, ne zanima vas. Ne postoji zavod Slavonije, ne nema nikoga iz Slavonije. Inače tu Ivanović i ova ekipa stalno, danas ih nema. I oni su zaboravili na Slavoniju. Ok, za Rijeku mogu razumjeti, Rijeka vas ne zanima. Ajmo nakon zdravstvenih dionika, nakon zemljopisa, sad malo o dužnosnicima, već su govorile moje kolegice, poštovane. Kad sam ja bio predsjednik Nacionalnog vijeća i ministar, pa nije bilo dužnosnika u Nacionalnom vijeću. Šta će biti dužnosnik u Nacionalnom vijeću? Šta će biti saborski zastupnik u Nacionalnom vijeću? Nepotrebno. Pored tolikih eksperata, pored naše medicine, naših stručnjaka, nema ih, nisu. Zadnje Nacionalno vijeće bio jedan koji je otišao. Jedan koji je optužio svog šefa, neću imenima, optužio svog šefa, aktualnog ministra, za malverzacije. Optužio čovjeka. Intervju, javno, u kameru. Državni tajnik, pazite, član Nacionalnog vijeća, optužio šefa, optužio aktualnog ministra. Sad je taj ministar stavio 2 DTA. Ja se nadam i molim Boga da ga ova dvojica neće optužiti. To je problem. Stavili ste 2 državna tajnika. I zato nema sestara, nema farmaceuta, nema predstavnika laboratorijske medicine, nema predstavnika farmaceute, jer ste stavili 2 državna tajnika. Šteta što neko ne predsjedava iz HDZ-a, kolegica Glasovac, jer bih pitao šta oni misle s ovim prijedlogom. A više scenarija. Očito HDZ misli da neće dobiti izbore, ovi državni tajnici. Neće dobiti izbore, pa ajmo se mi uvaliti u Nacionalno vijeće. Jel tako? Kad bi bili realni, zašto bi državni tajnik ušao u Nacionalno vijeće, osim ako misli da HDZ neće dobiti izbore, a oni su članovi HDZ-a i HSLS-a i sad žele ljudi ući imati sidro, biti blizu oltara, biti blizu ministarstva i dobivati feedback informacije. To je prva opcija. Iako je to teško nakon što je Možemo dao 2 SDP-u, nakon što je Tomašević dao nogu 2 Vrit Grbinu, težak scenarij, ali možda državni tajnici, on se smije, misle da Beroš neće biti ministar. Pa opet traže sebi malo mjesta pod suncem. U svakom slučaju, zbog vas, ljudi božji, dužnosnika, pa kako uopće to možete doći na ideju da stavite državnog tajnika, a ne stavite jednu sestru? A imamo, kolegica Kekin je s Rebra, imamo medicinskog tehničara, prvog doktora znanosti u sestrinstvu na Rebru. Pazite, 45.000 medicinskih sestara, imamo doktora znanosti na Rebru. Imamo prije 3 mjeseca prvog doktora znanosti kolegice Grba Bujević iz laboratorijske medicine. I u hitnoj, ali nema ih, Maju. Vi ćete koji Ćelić. Ćelić mi je rekao, njega su pitali koji mene. Ali to nije dobro. Ja uistinu mislim da je ovo korak nazad. Više koraka.
Ja to ne razumijem. Ljude koje ste stavili, sjajne ljude, fenomenalne ljude ste stavili u gabulu, u problem zbog selektora. I to nije dobro. To nije dobro. Znači, doktora znanosti i sestrinstva, doktora znanosti iz laboratorijske medicine, znači onaj koji je završio srednju školu, pa je završio za prvostupnika, pa je postao doktor znanosti, kao i hitno. Ne postoji. Nije vas briga. Pa preimenujemo to danas, a možda ako može, ja ne znam baš poslovno, preimenujemo ovo u Nacionalno liječničko vijeće. Preimenujemo danas to u Nacionalno liječničko vijeće i to je to. I onda se čudite kad sestre idu vani i traže svoja prava. Pa naravno kad ih ne šljivite. 21. stoljeće, translacijska medicina, umjetna inteligencija, robotika, imali smo sjajnog predsjednika zadnjem mandatu, profesora Hudija, stručnjaka za robotiku, umjetnu inteligenciju. Nema ga. Možda zato što se potpuno jasno, kao svi članovi iz Nacionalnog vijeća, rekli ne privatizaciji. Imali smo sjajnu onkologicu. Nema je danas. Sjajnu, stručnu, sa velikim javnozdravstvenim akcijama, nema nikoga iz onkologije. Zašto? Pa možda zato što se širi privatna onkologija. Možda zato što propadaju institut za tumore dok se šire privatne onkološke klinike. Možda zato što postoje 5. ortaci u privatnim klinikama. I doći će to. Samo malo searcha. Znači se ko je 5. ortak. Ja znam. Nije Ivić Pašalić. On je sve odradio. Zašto nema onkologa? A borimo se protiv tumora. A imali smo sjajnu onkologicu sa sjajnim akcijama i nju smo izbacili. Zašto nema futurologa? Zašto nema, pitala je Maja Grba, čini mi se prije 2 mjeseca na aktualnom satu, ministra baš umjetnoj inteligenciji, tako Maja, sjećate se. Zašto nemamo čovjeka koji se bavi umjetnom inteligencijom? A izbacili ste čovjeka koji se bavi robotikom, profesora Hudija i umjetnom inteligencijom, nije vam potreban, jer morate biti 2 stolca za državne tajnike. Dakle, svašta sam vidio u životu. Ovako loš prijedlog, dugo nisam. Selekciju, govorimo o selektoru. Ponovit ću Dalića, kad bi stavio Stanišića, Gvardiola i sve bekove, ko bi zabio golove? Niko. Svi su sjajni. Dakle, privatna onkologija se širi, a ne postoji. Ali ima i dobrih vijesti, dobro da su 2 člana i dalje iz prethodnog mandata, osobito kolega iz Splita, koji će vjerojatno biti predsjednik. On je predložio nešto što je sjajno, da se Nacionalno vijeće izmješta iz Zagreba. Bile su sjednice i u Splitu i Osijeku, neko je to spominjao i to je dobro. Ali loše je što nema niko iz Osijeka. Neće ih ima ko primiti, jedno Ćelić da se prebaciš na Osijek. Ne bi to bilo loše. Za Osijek bi to bilo sjajno, za tebe bi bilo loše, naravno. Ili Dubravo, da. To ćemo vidjeti kad se budu slagale karte sljedeće godine. Dakle, ukratko, glasat ću za, zbog sjajnih ljudi, zbog ljudi koji su u rangu Modrića i ekipe, ali selekcija gdje su svi veznjaci, gdje su svi bekovi, gdje su svi liječnici, a nema sestara, a ima i 45.000, nema laboratorijske medicine, nema farmaceuta, nema stomatologa, nema onkologa, nema futurologa, nema nikoga iz robotike, nanotehnologije, AI, umjetne inteligencije. Nije dobro. Možda postoji neka caka pa da napravite novo vijeće za par mjeseci, a ovo napravite nek bude Nacionalno liječničko vijeće, a dajte novi prijedlog za Nacionalno zdravstveno vijeće. Stavite sestre, laborante, farmaceute, stomatologe i svi će glasati za. Dulibiću sebe nemoj staviti.